jedna od sada prvih konferencija za štampu, zvanične konferencije za štampu s našim prekograničnim partnerom Montanom. Radi se o projektu o kojem smo mi malo pričali, ali to je projekat prekogranične saradnje koji je znači sa bugarskim partnerom počeo sa realizacijom. Radi se, kažem, o projektu za osnivanje centra za edukaciju i pomoć trudnicama i mladim majkama. To je zvaničan naziv projekta, a mi više volimo, odnosno ja više volim da ovaj projekat zovem, tako ga i zovem Baby Boom. Radi se, kažem, o osnivanju ovog centra koji će biti kancelarija, kod centra će vjerojatno biti u jednoj od zdravstvenih ustanova, da li će to biti dom zdravlja ili bolnica, znači još uvijek smo u pregovorima, gdje će biti primljeno 6 mladih novih lekara za tržište rada, koje će moći da daju informacije, kažem, mladim majkama i trudnicama u vezi svih onih pitanja koje ih zanimaju u vezi odrastanja, odgajanja dece i tako dalje. Ovo je, da kažem, jedan možda preventivni program koji je veoma značajan i koji će moći, ukoliko ostali partneri i ljudi koji se bave ovom problematikom prepoznaju značaj ovog projekta, moći dalje da bude institucionalizovan. Projekat traje godinu dana, do decembra, znači do kraja godine. Vrednost projekta je 50.000 evra, kaže, radimo u saradnji sa preko graničnim partnerom Montanom. I do sada smo imali dobru saradnju, imali smo pozitivne efekte u dogovaranju i nadam se da će i uopšte grad i zdravstveni sistem prepoznati prednosti ovog projekta i dati punu podršku realizaciji ovom projektu. Benefit, odnosno korist ovog projekta imaju pre svega, kažem, mlade majke i trudnice koje će moći bezbrižnije da uđu u, da kažem, veoma značajnu i ozbiljnu fazu kada treba da odgajaju svoje potomstvo. Imaće mogućnost dostupnosti informacija 24 časa, znači sve informacije koje ih zanimaju u vezi odgajanja beba i, kažem, tu problema koji je u tome mogu da se jave i moći znači da dobiju relevantne informacije od strane ljudi, koji, doktora, koji će moći da im pruže, kažem, u pravo vreme pravu informaciju. Kažem, veoma značajan projekat za naš grad, skoncentrirano se na jednu važnu populaciju, da tako kažem, to su mlade majke, njihovo potomstvo. Želimo znači da one odgajaju svoju decu u jednim bezbrižnim uslovima, da tako kažem, da uz pomoć stručnih lica, znači potpuno se prepuste uživanju roditeljstva. Kažem da je projekat značajan zato što je prvi na ovim prostorima ovakvog tipa. Potrudit ćemo se, ja verujem, svi, obe strane, kao i naši partneri koji će znači, učestvovati u realizaciji ovog projekta, da ovaj projekat bude ostvaren bez problema, da bude realizovan bez problema i da prosto, kažem, koristi od toga imaju i mladi majke koji će dobiti informacije i mladi ljudi, lekari koji će moći da dobiju zaposlenje za naredni godinu dana. Kazam se Aleksandar Rizov i predstavljavam Fundacija za razvitie na Северо-Западна България. Това е една фундация, която развива дейност в България. Неправителствена организация, която има за цел подобряване на живота в Северо-Западна България в частност.
Да кажа няколко думи за дейностите, които ние ще извършим по този проект. Имам предвид ние на фондацията. Това ще бъдат проучване на проблемите в Северо-Западна България, проблемите на майките, на младите майки, на бременните жени. Едни проблеми, които се срещат не само в този регион, но поради специфичността на региона, Монтана, така и в Пирот, имат характерни особености, които трябва да бъдат разгледани и да се направи едно проучване, което да е конкретно за този район. На базата на това проучване ще бъде изготвена като научен труд на добрите практики в Европейски съюз. Тоест, там ще бъдат сложени съвети за това как в други държави от Европа се справят с подобни трудности. Добрите практики за помагане, за сапорт на младите майки.